imam odličan tim u Noelu na koji se 100% mogu osloniti. Da ja mogu sad otići na mjesec dana i znam da će Noel funkcionirati ko, k'o da sam ja tu. Jer od kad je Michelin došao u Hrvatsku, svi pokušavaju biti bolji. Svi pokušavaju ili doći do te zvijezdice, ili raditi na nekakvom višem nivou. Znači to puno. Sigurno, e, restoran sa mišljenom zvijezdicom nije profitabilan kao što bi bila neka pizzerija ili špageterija. Gluposti što inače ima kroz restoran, vodim, vodim Noel na jedan drugačiji način na koji e, dosta ljudi nije vjerovalo da će upaliti, ali evo ga, funkcionira savršeno. Sad spomenuti, pričati o tome da smo, što se jelovnika tiče, skroz zero waste. i dobrodošli u novu epizodu Tipsi podcasta. Jedan podcast koji se bavi kuhanjem, ugostiteljstvom i kompletnom biznisom vezanom uz to. A danas je sa nama meni jedan od najdražih gostiju, Mario Mandarić. Mario, dobrodošao. Hvala ti, opet. Uvijek si svjer ovako sretan, novo <laughs> otac. Da, kako to ide, jesi ovoga? Ide odlično, je mala Mija je nevjerojatna obožavanje. Zmajo, Da. To je to, to je to. Mogu te reći da će biti sve, sve slanjđe i slanjđe. <laughs> šta, ej, ima jedan svečekantnijon. Ja manje počela, nije počela skroz puzat, nego ono, vuče se rukama po poduku iz horora, vuče noge za sobom, e, umjereno smije. Ali to je dobar znak, znači, to su nama govorili, da je bolje da krene puzat pa onda hodat, nego odmah da krene hodat. Da, da, da ej, to je, je, dobro Mamija je legenda. E, od zadnji put kad si bio kod nas, puno toga se promijenilo u životu, brate mili. Nekoliko stvari. Da. Čuda, da. A jedna od, osim što si postao odlic, to je najbitnija stvar, ali druga najbitnija je da si preuzeo Noel. Da. I znači, ako se dobro sjeća, prvo si postao šef kuhinje. Da. I onda se dogodila, jel, tranzicija. Da, nakon dva mjeseca, nakon što sam postao šef kuhinje. Kak, kak je došlo to, do toga? da mi malo taj ispričaj. Pa... Sorry. E, pa da, radio sam ko šef kuhinje i nakon nove godine jednostavno mi je Ivan Jug došao sa idejom da ja preuzmem Noel, da ga kupim, da se on više bazira na pekare i da krene otvarati ovo što se sad otvara na europskom trgu i da budem ono i dalje jedna velika obitelj. E, duga priča ali eto došlo je do toga da je da, sad da, da. ja sa svojim partnerima uspio kupiti a aha dobro naravno imaš i, imaš i partnere a, naravno već si bio poduzetnik ona priča iz azije ovoga, <laughs> to je bilo čudo a kak, kak ti se sad čini ono kad ono radiš privatnik se ja reći u hrvatskoj si šef kuhinje ono kako uspijevaš to Ovoga, znaš, ono, imaš i knjigovođu i račune i treba to sve platiti. Ima jedan, tri knjigovođe. Tri <laughs> <laughs> da, pa dva restorana. Da, da. da. A, pa uspjevam zato što ja sam u Noelu, šta češće mogu biti u Noelu. Ja bih rekao da sam ja u Noelu bar šest dana, pet, šest dana tjedno na svakom servisu. Imam odličan tim u Noelu na koji se 100% mogu osloniti. Gdje ja mogu sad otići na mjesec dana, i znam da će Noelle funkcionira ko, k'o da sam ja tu. Mm -hmm. Prvenstveno radi Duje. Duje, duje smajo moj su šef i prijatelj, mi smo doslovno u ovom poslu odrasli skupa, živjeli smo u Engleskoj skupa. Jednako razmišljamo, jednako se ponašamo. Mislim da je bitno uložiti u ljude i stvoriti neko okruženje ljudi na koji se možeš osloniti. A jesi išao onom teorijom, ajmo reći, da zaposliš uh, mlađe kuhare i da im prenosiš svoje znanje. To je nekako, meni se čini, bar u našem poslu, jer to baš može ono dobro funkcionirati. To, ti je nekako, to je nekako dvosjekli mač. Jer u Noelu je kuhinja postavljena malo drugačije nego druge kuhinje. Um, prvenstveno, mi radimo samo večerni servis i imamo samo jedan degustacijski jelovnik. Uh -huh. Tako da u Noelu, uh, ljudi koji su zaposleni, svaki kuvar je zadužen za... Ja nemam pomoćne kuvar imam samo šef de partije i duju koji je sušef. Kao da svaki šef parti ima svoju stanicu na kojoj je zadužen za 3-4 jela, komplet od početka do kraja, uključujući umake i sve. Uh -huh. Znači sve sam radi za, za to jelo. Nema ono da je jedna linija meso, da je jedna linija umaci, da je jedna garniš. Uh -huh. Nego je postavljeno ovako. Tako da u Noelu uh, su zaposleni samo ljudi koji imaju dobro iskustvo iz restorana sa 2-3 zvjezdice odvanka. Je, a mlađi, mlađi kuvari koji dolaze, koji se pokažu, neki su ostali raditi, neki nisu ne ostali raditi, ali imamo taj zanimljiv program staža za učenike i za kuvare koji žele naučiti. Da, vidiš, to je, to je dosta. Da, ne možeš se ti ni dopustiti da imaš nekog previše neiskusnog. Jer, da, ipak, da, da mislim, on imaš taj kamen na leđima te zvijezdice naša nije, nije nama zvijezdica kamen kao što misli, tako, nego <laughs> znaš morat ćeš ili, ili želiš ići na drugu ili moraš ovo braniti. mislim moraš ali, ali sam pročitao i gledao sam šta si priča pričao ovoga tako da nisam to htio reći da ti je to kamen kuna <laughs> ne ali ne da, da, da da nego e, mlade ljudi koji dođu u noel boje se te zvjezdice boje se svega toga tako da šta sam ja vidio kroz svoje iskustvo, svi ti mladi kuvari koji nemaju iskustvo, mi provedemo s njima tjedne mjesece i onda kad ih ostavimo same na stanici, ne bude, ne bude dobro jer se 90% njih uplaši. Tako da je jako bitno da, da stanice vodi neko koji je iskusan kuvar, a da sa sobom onda ima takve kuvare koje obučava da više, o, o, o što si rekao da, i da odeš na mjesec dana da će sve funkcionirati, to me podsjeća me kad je Roko Nikolić kad je bio ovdje, pa kad je bio na stažu u Italiji u restoranu sa, mm -hmm. sa dvije zvijezdice, došli su inspektori, a šef samo je nesto. nema čovjek, kaže. Hio je kao šta će, ono, ono, kuha i dalje sve normalno i naravno on izađe i dalje su dvije zvijezdice tu i onda su ga pitali kao zašto, di si otišao Ke vidiš, sada sam ja bio, to bio ovaj imao pritisak. Da, Morali bi ovako, onako, ta, ta, ta. Na kraju ispalo, ispalo top. Da. A gledaj, treba, treba se okružiti ljudima koji znaju šta rade, koji imaš vjere, to je najbitnije od svega. Ja u Noelu slažem nekakav radni environment da je svima super radit ljudi u Nojelu nemaju radno vrijeme, nego dođu kad god misle da trebaju doći na posao da budu spremni u šest sati. Hoće li to biti u pet i pol, će to biti u podne, to je skroz na njima. Ulažemo dosta u ljude uz mjesec dana godišnjeg, što imaju godišnje, oni imaju i staž koji mogu izabrati mjesec ili dva dana okolo u restoranima sa dvije tri zvijezdice. Mi im kao firma platimo put i smještaj i dobiju plaću za te mjesece. Sada nam je upravo mali Bruno, on ima 19 godina, on je jedan ključni član tima on je upravo u Hiži Franko sad radi staž. Duje, moj sušef, ide u atelje kod Norberta Gorišta je dobija na sjeveru Italije. Četiri mjeseca nakon što je otvorio sve tri zvijezdice, zelenu zvijezdicu. <clears throat> pa smo Mateja i ja neki dan išli na večeru tamo i dogovorili duji staž. Ja sam e, odličan prijatelj sa sušefom e, restorana Alinija u Čikagu. To je najpoznatiji restoran od Granta, naše sjedu, okay. oni leteći baloni. Tako da će i tamo ići sljedeće godine neka ekipa iz Noela na staž. i, na taj način ulažemo u ljude i guštinje raditi. Svaka časte. Ovo nisam znao, bo sam ugodno iznenađen. Da, to je znanje, opet se vraćamo na znanje i edukaciju bez toga. Da, nema ništa bez toga. Nema šanse. A ovoga, jes je, jesi to negdje, ajmo reći, taj sistem, već probavao ili si bio dio takvog sistema pa si... Spuna... Ne, baš suprotno. Ja sam bio dio sistema restorana sa tri zvjezdice, najboljeg restorana na svijetu i sličnih tome i nigdje nije bilo ništa slično ovome. I odlučio sam, ako ja ikad budem imao svoj restoran, prvo što će mi biti je zadatak je da ljudi imaju sve što žele imati, da imaju odličnu, odličan balans privatnog života i posla. Bravo. Mi smo restoran sa Mišljenom zvijezdicom koji ljudi dođu na posak kad god žele, pa to nema nigdje na svijetu, nema stresa, <gled> nema nikakvih ono gluposti šta inače ima kroz restoran. Vodim, Noel na jedan drugačiji način na koji e, dosta ljudi nije vjerovalo da će upaliti, ali evo ga funkcionira savršeno. A kako ide općenito posao? Da li ste, jer su te večere već unaprijed prodane, rezervirane, pa zavisi kako koji mjesec. E, znaš da ono, sedmi, osmi mjesec u Zagrebu, katastrofa, sad, sad je, ludilo. Tako da nekad smo rezervirani koji dan unaprijed, nekad imamo rezervacija za koji tjedan unaprijed, a nekad ono imamo danas podne. deset ljudi rezervirano i onda u tri sata još rezervira četvero za večeras. Mm -hmm. Tako da nema nekakvih pravila. A sad kad ovoga je prošlo ovoga neko vrijeme, Znači sad se otvorio još jedan stran. i ako se varam otvoriš još i u, u Beogradu. Beograd. Beograd, Kak, e, ovdje isto imaš u Bistro 96, isto imaš partner, jel tako? Da, moja dva prijatelja, Oliver i Nikola. Olivera sam ja upoznao kad smo radili u Fedaku, on je došao na praksu. I to je bio prvi Hrvat kojeg sam vidio u Fedaku i sprijateljili smo se, ostali smo u kontaktu i ostali smo prijatelji ostali on i brat su sa roditeljima živjeli u Švedskoj. Pili su se vratiti u Hrvatsku, planirali su otvoriti nekakav restorančić. I bili su kod mene na večeri u Noelu i doslovno smo se u deset minuti dogovorili. <gled> ja sam im rekao kako ja volim jesti ono Tornado Rossini i zapečenu juku od luka i oni su se složili da su to odlične stvari. Skužili smo da volimo jesti iste stvari, skužili smo da ih nemamo gdje pojesti u Zagreb. Pa smo rekli zašto mi ne bi otvorili, otvorili, otvorili restoran, u kojem ćemo mi kuvat za sebe, da mi možemo sisti jest svaki dan. I to će se sigurno svidjeti ljudima. I sasvim slučajno je to nekih 95% francuske tradicionalne kuhinje, tako da se to naš bistro isprofilira kao francuski bistro, iako nije bila plan da otvorimo baš francuski bistro. Ali tako je ispalo. Tako je da, jer sva ta jela koja mi volimo jesu u biti stara francuska jela. Pa. Da, da, da. Koja, koja bi bila ona Top 5 od tih uh, francuskih jela, osim Eora, pa, Juha je baš, s lukom koja je baš Juha s lukom, na nje, ej, baš je nevjerojatna. Uh, imamo Sufle Swiss, to je sufle od sira i slanine koji je predjelo. To mislim da nema nikog u, u Hrvatskoj uopće sufle, a da nije slatki za mm -hmm. koji ide za desert. Imamo taj Tornedo Rossini. Tornedo je dio, dio bifteka nakon uh, Filet mignon uži. Mm -hmm. onaj malo uži. I on se služi na hrskavom briošu, sa umakom od vina, sa foie gras, crnim tartufima, to je ono, ja pojedem svaki dan jedan. Gledam se. I onda ono klasika naše, pjeta u vinu, uh, gdje sam spomenuo rižot sa puževima, nisam, rižot, rižot puževi peršin, da. Uh, patke, umaci od naranče i mrkve. I ono, sve sa maslacom, sve sa vrhnjima, sve sa brašnom, gluten, laktoza, <laughs> kolesterol. Imamo pečenu piletinu za dvoje, uh, oko koje se baš trudimo. Znači, brajna je, pa je sušimo tri dana, pa je pečemo na tri različite temperature. To je najsočnija piletina sa najhrskavijom kožicom nikad. I uz nju služimo uh, francuski pire koji se radi na način da ide jednaka količina krumpira i maslasa. To pojedeš i odeš odmah u doktora. Znači žila automatski, ali, ali je savršeno. ja koliko to kalorija? sve. sve. Da, ali odlično i tako je, tako je takvu hranu. Ono, mi obožavamo jest. I evo ljudima se sviđa, bistro gori, stalno je pun, nevjerojatno ljudi se vraćaju. Hoće što smo pogodili s tim. Predivno. Da. Evo ja vas pozivam, dođete Bistro 96 za žile. Koji dođete je? u Bistro 96 i začepite žile. Ja, ja ću sigurno morat još još sam diabetičar, šta ćemo sad? Ja može, ja može s pola vas. <laughs> Već, brutalno, brutalno. Čepiju. Je, je, odlično. odlično, odlično. odlično. Pa koja je priča sa Beogradom? Pa sa Beogradom, e... Slučajno je došlo do toga, bio mi je jedan e, prijatelj u Noelu koji je iz Srbije i pita zašto mi ne bi imali ovakav restoran u Srbiji. Ja govorim stvarno evo zašto ne bi. Ja smo skužili da je Srbija u biti odlično tržište jer e, nije da baš ima nekog fine dininga po Srbiji, nema niti jedna mišlinova zvijezdica i mislim bile su mi opcije otvoriti restoran ili u Londonu ili u Beogradu i odlučio sam da je beograd puno bolja opcija jer tu mi je kraj kuće tri sata autom i tržište je po meni bolje nego london jer da otvoriš restoran u londonu samo si još jedan pandan restoran mm. a u srbiji je taj restoran evo već sad na, jedan od najpoznatijih restorana tri mjeseca prije što se otvori da imam dojam da je u srbiji e, u beogradu pogotovo da onako naš imaš ima ono siromašnog stanovništva i ovi ovaj koji ful brinu pa ti jama i to Tak, da je, ima ljudi imamo... s lovom puno je veći grad od Zagreba, puno je više ljudi tu, puno je više love i mislim da, da treba neko, neko tako mjesto. Znači da n, nema sad ono ništa uh, slično, mislim, ne, neki dining si vjerojatno nazivajući... dining restorana ima nekoliko kroz Beograd, ali nema ništa slično ovome što ćemo ovo mi otvoriti. To jest nema ništa slično Noelu, ja otvaram isti koncept kašta je Noel, samo večera, samo degustacijski jelovnik tehnički sve savršeno, lokalno, regionalno, sezonski. E, još kad si to rekao, uh, lokalno i regionalno, kak, za, recimo, imaš, tu imaš puževe, tamo vjerojatno imaš neke stvari koje, za koje većina restorana nije ni čula, uh, kak ti tu funkcionira nabava? onda na, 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 koje misliš točno? Na bistro, pa, ajmo općenito možda govoriti. Pa gledaj, nabava za bistro je malo drugačija naravno od nabave za Noel. Uh, bistro je bistro. To radimo nabavu sa firmama koje su posrednici. A Noel radi sa lokalnim OPG-ovima. Iz tih regija iz kojih ide jelovnik, zavisi koje zavisi je godišnje doba. Mm -hmm. Sad se jelovnik bazira na namirnicama iz Like, Gorskog Kotara i Slavonije. I OPG-ovi i naše namirnice dolaze iz tih, ove bitne namirnice dolaze iz tih regija povrće i to u okolica Zagreba uvijek nema smisla, a iz Like dolazi povrće, ali krumpir recimo dolazi iz Like, mm. jer lički krumpir je nešto zanimljivo. Već, da. I, tako da topli dio godine baziramo na Istri i Dalmaciji, onda imamo OPG-ove iz takvih regija i tako ono, vrtimo, zanimljivo je to. Da, ovoga, kako sam imao i mislim i ti si iz Dalmacije i još neki kuhari koji su bili, neki ovoga kao pokušavaju vratiti kao staru dalmatinsku kuhinju, a te ako tebe sam čuo ovoga da si rekao da, da ta da dalmatinska kuhinja realno ne postoji, ne postoji da. da. Znaš koliko je mene ljudi napadalo tada Evo, ja to <laughs> je bilo neki, neki, intervju za, ne znam, jutarnji, večerni, ne mogu se siti, nevezano za dalmatinsku kuhinju i ona mene usri intervjua pita šta misliš ti o dalmatinskoj kuhinji. Ja govorim, neće svidi šta ima reći, kaže ona reci, ja govorim, ja mislim da ne postoji. I ovo, ono, naslov, dalmatinska kuhinja ne postoji. Da. Samo je čak... da. Ja mislim da postoji dalmatinski način prigotovljavanja namirnica, ali dal dalmatinska kuhinja Mislim, ako radimo nešto godinama, ne znači da je naše. Tako je. Vidi tamo, <laughs> najbolji primjer Gaza i <laughs> Izraela, <laughs> tako <laughs> jo... Ne znači da je tvoja, ako, ako si tu da. godinama. <laughs> znači, to je zapravo pripitomljeni recept. Znaš dalmatinska kuhinja, ono što mi zovemo dalmatinsko kuhinje, on je u biti... E... Jedna kuhinja koja je nastala, utjecajem sviju koji su nas osvajali doli po Dalmaciji. I to u biti je dalmatinska kuhinja. kažem, dalmatinska kuhinja ne postoji, naravno, to je malo ono... Uh... <laughs> <laughs> Dara, ali da, taj dalmatinski način kuvanja postoji. Sad je li to strikno dalmatinska kuhinja, šta kašta je francuska, francuska kuhinja, to naravno da nije, ali sve su nam zanimljive namirnice, tehnike, zanimljive su te stvari. Da, ba, baš su on, mislim, vidi se da se recimo Azija, Francuska, Italija, baš su on nekako, neću reći Amerika, oni su ono svi u prženom, brate, ali ovo, da. Ne, te nekak, baš su onaki izdvojene, ti znaš kad jedeš onaj, znaš, piletino, pripremio se neke svoje sosem i rižom, ne morate niko ne reći, vjerojatno no, no. iz Azije, ono, baš je autentično, ono. No. ili recimo takav pire, ili, ne znam, pokače, šta je, da, da, da. Baš je ono autentično. Ono. A šta je, a šta je onda Hrvatsko autentično? Je li sarma? A nije baš ni sarma Hrvatska, zavisi, da. Jedino šta je, ako hoćeš baš dalmatinsku kuhinju, jedno što je zapravo dalmatinsko je soparnik. Što je baš tu napravljeno i od tu je. Aha. Drugo je sve nekakav utjecaj. Sad jel se to promijenilo godinama neki način na koji se to radi, sigurno je. Ja. Da dođe do onoga šta je danas, ne znam, viška, pogača ili takve neke stvari, ali sve, sve su to nekakvi utjecaji okolo. Da, dosta toga. Šta, šta i nema, ali mislim to nema veze nikakve. To je isto dobra, dobra stvar. Pa da, mislim. Jer, pa očito, od tih svih uh, utjecaja smo mi skupili ono najbolje jer naša hrana u Dalmaciji je odlična. Da, da. To bez to, to... Da, krega, i da da prudeti, to. mislim. Da. Da. Mislim, i kakvi kuhari dolje mislim, to je čude. Da, a mislim, kad pogledaš, znači najbazičnije stvari, čevape, bureke, pite, to je sve neki ono, turcizan čovječe. Bureke a... sa Kad ga je Nenu napravio, a na siro unutra u mesiku malo. Ja, ovoga, i, I ljudi su, i zemlje su napravile posao na tome, bez obzira što je došlo. Je, da. I to brutalan posao, zato se to prebacilo ovdje. Da, koji još. A jesi išao šta, je kad smo išli kod Dalmacije, po, po ljetu, jesi išao šta, po dolje? Pa oh. jesam nešto slabo. Bija sam kod Roka u Zoji, bija sam kod, bija u restoranu Krug u Splitu. Bija sam ono obač, klasika, Korčula, mm. Gajskog, Rudija u Pelegrini. Napravim takav džir svake godine. Znači ekipa ono, to i Rudi i Roko, i ne znam ko sve ne čovječe ljudi baš ubije. Znači, čekaj, a mi sad imamo u Hrvatskoj samo jedan restoran sa dvije zvijezdice, al tako? Da, i to je italijanski. Da. da. Tako da ga ne računam ko hrvatski. Da, čunaj, <laughs> da, da. I koliko imamo restorana sa jednom zvijezdicom još? Mislim da ide. Deset. deset. Da. Pa dobro, to je. Mislim, okej, okay, ali... Ovoga, kad sam gledao, kad sam gledao kod Radka, znam da si rekao da... sam bio što se tiče Mišelina, ono, brate, imali zadnja rupa na svira on <laughs> da, da <objave. laughs> ja, moraš refresh da te Je, <laughs> doslovno je tako, da, nema, ove godine nisu ni na Instagram stavili story uopće, da je bila dodjela zvijezdica u Hrvatskoj. <laughs> <laughs> Ništa, ono, da su ona dobije dvije zvijezdice, oni ne objave uopće na story. Staj, tako da, ono, ne dobro, bitno da se nešto dešava, da. bitno da su tu, jer sigurno su dobri za nekakav napredak, zato ono, za zato, tu zato neku konkurenciju zdravu, jer od kad je Michelin došao u Hrvatsku, svi pokušavaju biti bolji. Svi pokušavaju ili doći do te zvijezdice ili raditi na nekakvom višem nivou. Znači to puno. Znači, ja. da. A kak ti se sad čini ono zagrebačka restoranska scena? Mene to izgleda ko da ide ono baš... Gleda, ja sam, ja, i ja smo se doselili u Zagreb radi restoranske scene. Jer u smo u tu jedan dan i više nemamo ništa pojesti i sjetili smo se kako u Zagrebu dobro jedemo i odlučili smo se priseli u Zagrebu jer nas ništa nije držalo do splet. Mm. Tako da je scena, scena, u Zagrebu je stvarno dobra. Ima odličnih, od fine dining restorana do street food barova. Da, da, da. Šta god, hoćeš. Ja uvijek spominjam taj kaj, kaj mi je. E -ek, ek, ekipa tamo što radi, ono je nevjerojatno. Voliš tamo i jesti? Obožavam tamo i čest. <laughs> A čovječe, kako to da, da recimo Mane još nije dobi zvijezdice? Ali nemam ti pojma, ne znam, nisam ja inspektor. <laughs> ja ne, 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 <laughs> ne znam. Mi Biti, mi biti. Stvarno nemam pojma, ono, dobar je, tehnički je, šta, dobra su mu jela, ukusna su. Zašto nije dobija, nemam pojma, očito on ima nekakav svoj razlog. A ti recimo, ne smu... znam, ja da sam na njih, ja sam, da sam na isto Hrvoja, ja bi jednostavno samo pita. Ja sve maltretiram mailovima uvijek, dosta sam ono, direktan, u glavu, Puff. Koga to Mišelin, svako dva tjedna. Evo, danas sam im posla mail. World 50 best. Pa šta im šalješ? Pa ja ti svako dva tjedna složim mail sa stvarima. Uh, mi, Noel, Noel dosta projekata radi. Aha. Neki dan smo 260 vočki posadili, što nije mala stvar. To je trebalo godinu dana organizacije, to. Zato... E, radimo sa Slavom Raškaj, sa Dicom, sa posebnim potrebama, sa Nestle na njihovom Biraj zeleno programu. S, sa, sad ćemo raditi vrta Slavi Raškai pa će učenici ono, interaktivno raditi u tome vrtu. <clears throat> Tako da, plus svi ti OPG-ovi, svi ti naši dobavljači, cijeli naš koncept, stalno se nešto minja. Svako dva tjedna do 20 dana ja složim jedan mail u kojemu objasnim sve novo što mi radimo i pošaljem šlinu. I oni se uvijek zakvale. Pitaju pod pitanja, pogotovo to za vočke, pitali su mail od ravnateljice, nešto ih još zanimalo. Tako da ovaj, mm. ta isti mail ti ja složim i šaljem na World 50 Best. Ja prije, prije godinu dana, a ovo je prejaka priča, prije godinu dana sam odlučio početi jednostavno maltretirati sve, jer ne možeš samo siditi i čekati da ti dođu stvari. Ja sam navikao u životu otići i uzeti ono što ja mislim mm. da mi pripada. <laughs> Tako da ti ja ovaj, prije neki godinu dana sam počeo taj isti mail slat na World 50 Best. Naša sam online e uh, email adrese nekakvih ceo World 50 Best, a njih 5-6, Ja sam ošaljen te mailove i prije, ne znam, tri mjeseca jedna ova žena Rachel mi odgovori na mail ljuta, vidno, da šaljem toliko mailova da se ja ne mogu aplicirati da bude na listi. <kuh> a oni su tad taman snimali neki World 50 Best Discovery u Istri. Mm -hmm. ja njoj odgovorim na mail da ja znam da se ne mogu aplicirati da bude na listi niti da pokušavam se aplicirati da bude na listi da ono što ja pokušavam postići sa slanjem tih mailova je dati, da, da im dam do znanja da mi u unutrašnjosti hrvatske isto tako postojimo ko oni na da. priobalju i da smo po meni puno zanimljiviji jer mi imamo taj luksus da radimo sve namirnice kroz cilu, cil, cilu godinu, kroz sve sezone. Dok, mm. uh, pri Obalje radi samo dvi, dvi sezone, da, da, da. I reka sam da sama ta činjenica što je ona meni odgovorila na mail. Meni znači da sam ja uspio. I onda napisa na engleski da mi imam jednu izjavu ovde. To je ne jebe lip, nego uporan. <laughs> I ona je meni odgovorila na mail sa I me na Instagram i mi smo se sprijateljili i nedavno sam dao neki intervju za World 50 Best i sa oni znaju da mi postojimo. I ja sam uspio u namjeri da ja m, pokažem nekome da mi postojim. Tako da, <clears throat> mislim kad bi oni došli u Hrvatsku, ne, ne, ne govorim ja ovdje isključivo za Noel, kad bi takva grupacija kao je World 50 Best došla u Hrvatsku, to bi opet diglo Hrvatsku na, neki, drug, mm. na neku drugu razinu. I ja mislim, baš sam neki dan pričao sa ovim šefom Aki Enšenac, Reso otvorija restoran. E, mi se moramo svi držati skupa. Jer u Engleskoj je normalna stvar da kuvari sa zvijezdnicama i kuvari koji su najbolji kuvari u Engleskoj se nađu dva, tri puta godišnje pričaju, gledaju šta mogu napraviti. Jedino smo mi ono, jedan drugome ne idemo u restorane uopće. Da, da, da. da. da moramo se držati skupa, moramo skupa napadati te sve stvari za dobrobit cijele Hrvatske, a ne svakog restorana pojedinačno. Jer velika je država, nas je toliko malo i ja ne smatram da smo mi jedan drugome konkurencija nikako. Pa čak ni mi, ni Mano što smo u istome gradu ili Dubravki put sigurno nismo jedan drugome konkurencija kao što bi neko mislio da jesmo. Tako je. Mislim, rano kad pogledaš pa nećeš i svaki dan ono ali jeste. A da, da. što u pa ću malo Dubrakino puta, pa ću do mana. Da, svaki taj restoran je različit na da, svoju pa... ruku. Nije da je to ono copy-paste neki restoran, pa sad ono, ili ćemo vamo, ili ćemo tamo. Pa ne svaki može... ima nešto svoje. A ne može biti kad su bit to po različiti. <gles> da. Znastavno ne može biti. I je drugačiji, i vina su drugačija, i namjenici Da, i dobra je stvar što je Dubrovkin put ove godine dobija zvjezdicu, Jer to privlači još više ljudi u Zagreb. Ja se nadam da će dogodine mano dobiti zvjezdicu, tako da nas je šta više. I da će doći taj World 50 Best i... Ja o no, tome svemu. <laughs> da, doće Hrvatski podcast pa ćemo ga pitati. Da. A jel ti, mislim, ono... Ja pretpostavljam, to jest siguran sam da ti kuhaš i kuhaš i ne zamaraš se s tim zvijezdicama, inspektorima, ne znam čim. Ja to ne... ne. Ali recimo sad potencijalno da Noel dobije drugu zvijezdicu. Mm -hmm. I da se onda išta mijenja za vas? Ili sve otprilice? Za mene osobno se minja jedinom cijena mog gostovanja. <laughs> Dižemo, plus <pd. laughs> Što se novela tiče, sigurno ne, sigurno ne bi ništa promijenili. Da. Noel je, no radi na nekom državnom kapacitetu, maksim, maksimumu, ja mislim. Uh -huh. Nama je jelovnik 195 eura, osnovni jelovnik, onda imamo za nadoplati za 25 eura signature jelo, imamo 10 grama kavijara, taj french toast, još za 65 eura, imamo 11 eura gram bijeli tartuf, sad upravo, tako da je lovnik u Noelu može stvarno ići visoko, zavisi od gosta i zavisi sve šta želi, sad kad bi mi dobili drugu zvijezdicu da mi to dižemo, to ne bi bilo nekakvog smisla. To mi je okej, okay, da. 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 195 da. eura, neki 23 slijeda je sad djelovnik, mislim da je to više nego fair, za jednu ili za dvije zvijezdice isto. 23 slijeda? Da. To se prebješće. Da <clears> je, <throat> baš ti bude, bude tamo. Da. A koliko je s wine pairingom? Pa imamo dva yeah. wine pairinga, jedan taj Sommelier's Choice koji slaže naš Tony, uh, mislim oba slaže naš Tony, ali ovo je baš njegov Uh, mislim da je osnovni oko 100-110 eura, a ovaj je 170, tako nešto. Imamo i pairing sa hladno infuziranim čajevima isto. E, to sam čuo, to je, to je, je jogenzi stil, mislim da to je nešto. Da, to, to je zanimljivo, da. Hladno infuzirani čajevi, da. Šta, šta bi to točno bilo? Pa je to točno kako izvuči. <laughs> <laughs> ne, neću pitat više. <laughs> <laughs> Dođi vidi jedan da. Morat ću, morat ću. Zanimljiv je novel, dosta, dosta se sad, uh, zaposlili smo više ljudi nego što su radili prije godinu dana, dosta više. I počeli smo davat pažnju baš onim malim detaljčićima koje ja smatram da su kaskali i falili do sad. Uh -huh. Tako da je stvarno zanimljiv restoran. Uh, ono što će svaki pametnjaković pitat, a di je profitabilnost u u restoranu sa mišljenom zvijednicom i da svi nešto pričaju kao ma nema, bora sto akcija na noli, dobro je, budi sretan i to je nekaj Pa gledaj, sigurno e, restoran sa mišljenom nije profitabilan kao što bi bila neka pizzerija ili špageterija gdje nje marža na hranu, ono, 300%. Ali ako se to dobro posloži restoran sa mišljenom može biti profitabilan dovoljno ako nisi e, Pohlepan. <laughs> e, mm -hmm. Pa mislim da ti kad razmišljaš, pazi, 23 slijeda, znači 23 jela za 195 eur. Da. Koliko je to, daj podijeli, Viktore, ja. <laughs> koliko je to po jelu? Evo sad ćemo To je kamilica, pa to ništa. dobro s tim da su neki slijedovi, mislim, nama su svi slijedovi u biti, osim glavnog slijeda, ovo goluba, trenutno slijedovi koji se pojdu u maksimalno tri zalogare. Ra razumijem, ali ne neko je to morao smisliti. Koliko? De devet eura. Poslijedno. Znači, razumiješ, mm -hmm. neko je to morao smisliti, napraviti, ja, ja. složiti. Da, imamo vojsku ljudi, u Nojel, stvarno je dosta puno zaposlenih, velik najam. Ali na kraju, na kraju bude to dobro, na kraju mjeseca. Profitabilan je Noel dosta, Uh -huh. Ulaže se dosta nazad u restoran. Uh, održiv je, što naj, je najbitnije od svega. Pa je, to je samo održiv i, I plus, što je jako bitno sad spomenuti, pričati o tome, da smo, što se jelovnika tiče, skroz zero waste. Zero waste? Baš skroz zero, zero. Waste, Baš Totalno. Baš totalno. Krenili smo s tim, ono, Krenuli smo briniti se o tome šta bacamo, di bacamo, šta ćemo raditi od toga, šta bacamo, pa smo radili nekakav kompost, pa šta možemo s tim kompostom. I onda smo počeli razmišljati šta možemo napraviti od ovoga šta ostaje. I razvijeli smo tako neke dobre ideje da sad jednostavno ništa što se hrane tiče ne završi u smeć. Osim ono što malo ostane po tanjurima, jel? I šta se radi za staf ili tako nešto, ali... Ovo ti jedan primjer. Ove trimove od povrća, od mrkvi i od svega što se guli. To ti kuvamo u ekspres loncu da se ono poveže dosta s vodom i onda reduciramo sa tri šećera i napravimo to nešto što mi zovemo povrtni ganaž. To ti izgleda dosta je gusto, smeđe, izgleda ko karamela, ko ganaž, ali u biti povrtno. I ima ono okus ko, ko, slatka vegeta doslovno, baš ono teški koncentrirani okus povrća. I sad za glavni desert imamo sladoled od krumpira i onda ide taj ganaž na taj sladoled od krumpira. Tako da stalno nešto fermentiramo, stalno nešto eksperimentiramo. I skroz smo zero isti. sad taj neki minimalni kompost koji mi radimo, u koji dodajemo talog od kavečak, e, ćemo slat u naš vočnjak u Varaždin. Svaka čast. I te vočke, ta dica šta, šta će se briniti u školi za naše vočke, već sljedeće godine ćemo mi neke proizvode s vočke imati u Noelu, Dolazit će dica vamo na edukaciju kod nas, mi smo bili kod njih već u šumi, oni su nas učili kako prepozna jestive gljive, kako posaditi vočke. Ja nisam uopće zna da je tolika filozofija u vezi toga kao ćeš posaditi vočku u ali je. Isto tako ćemo mi njih educirati i zatvorit ćemo taj cijeli krug te održivosti. Bravo, ja mislim što se tiče evo, vočaka, na primjer, u proizvodnji rakije uh -huh. su recimo, imali smo puno primjera, znaš, nama ljudi svaki dan donose nešto za probati. I sad recimo kad smo konkretno kod Rakija, e, konstantno su dolazili znaš, neke ono osrednje i to. I onda smo mi došli do jednog ljudi iz Srbije, gdje ljudi stvarno imaju svoje, znači ono ima svoju šljivu, Le, ona neće svake godine uspjeti, bit će takva, to ti je ta sorta, dobra ti je. je dobra je za drvo ili nije dobra za drvo? Znaš, ova, marelica, dunje, znaš ono šta se događa kad bereš dunju, blablabla. Bla, bla. I onda ti skužiš, Naravno, sve je bitno u proizvodnji te rake, ali koliko je ta sirovina? Da, da, da. Bitno. <gled> je, kako ne, da. da oni ti čak idu toliko daleko da ti zapiše rod. Ko kakvino piše, Zavis. ne znam, 2013, a on piše ko je rod te vočke i ta vočka ti u toj uh, flash. Ludo kroz čovječe, da. A vidiš, to, sve to igra ulogu na kraju. Detaljčić po detaljčić, ali radi razliku. Svi. Da, da, da. da. I to je meni, to meni topi. Drago mi je da si rekao ovo za, za Zero Waste i to nisu sad neke ono, eko ove one priče da ti dobiš bonuse kod nekog, nego si ti zapravo to iskoristio, pa gledaj, za sve je dobro. Dobro je za okoliš, dobro je za nas, dobro nam je za food cost, dobro je za apsolutno sve. Ali uvijek uvijek gledaš taj ekonomski dio. Jer uh, ja kad idem, kad držim oko, oko master klase, taj zero waste, i to svi misle da ću ja sad dati neki ono e, tips and tricks i odjednom ćete vi doma kuvat zero waste. Ja svima rečem prvo, jednostavno izračunajte, pratite šta kroz mjesec dana bacate, zapiši koliko to košta mjesečno i u dupla ih pomnoži sa 12 mjeseci i vidi koliko je to hrvatskih eura da. na kraju godine. <laughs> Tako da ono, dobro je za apsolutno sve, a ja sam kako moja žena kaže dobar u e, stvaranju situacija koje su win-win za svakoga. Bravo. I to, pazi ti starima, ja, znaš kad nekada napraviš ono veći shopping za doma i ostane, znači nisi taj dan došao kući, nisi napravio večer, ostane, potroši se, da, da. ode sve kvragu strune i znaš i šta onda, on i sad... So... Mislim da ću probati mjesec dana izračunati. Probaj baš vičaš, baš je zanimljivo. I da me čovjek. <laughs> mislim, to je ono... E to su sve pare na kraju. Plus, mislim, restorani rade na puno većim kapacitetima nego kućanstva. Tako da, ovo što mi radimo sa Noelom je stvarno i dobro za okoliš, dobro je za sve. I... I dobro je jer iziskiva kreativu, jer uh, nama nije problem smisliti nova jela i nove jelovnike, svako toliko, svako sezonski kad nešto dođe. To je nama gušt radit, ali di, di se baš vidi prava kreativa i di baš moraš upregnuti mozak i biti kreativan je kad smisliš jelovnik od 20 i nešto sljedova, napraviti ga da sad on bude zero waste. Di ćeš šta iskoristi, šta ti dio ostaje i to je ono šta, šta nas drajva u Noelu. Da, ali pazi, vi, vi, imate znanje. Mene sad zanima kak bi neko ko nema to kulinarsko znanje, znaš, kak bi on sad dobio taj, kak se rekao da se zove, od, od... Taj ganaš, to smo mi nazvali povrtni ganaš. Da? E, znači, ti moraš imati neko znanje da bi znao kako to napraviti. Iako, možda je vama to je jednostavno, ali, znaš, ja se sjećam kad sam e, otopio mase, samo ono bacio ga na tavu i unutra bacio češnjak. Starima, to kad je zamirišalo a ja sam to napravio slučajno jer mi nestalo ulje, pa sam da. morao, znaš, i bacio, se Bože, znači sad da mi svako jedu da počinje sa maslacom i češnjakom. A gledaj, de, puno je teže kad sam radiš neke ideje, a kad sidnemo za stol nas 7 što radimo u Noelu i ono kao, ajde, ostaje nam to, to i to šta možemo s I onda svi krenu samo priča što im pada na pamet. Mm -hmm. Nakon tjedan dana ćeš imati savršen proizvod. Da, da, da. da. Puno baba nije kilavodite vodite u ovom slučaju. Da, boga mi nije. <laughs> Yes. A čekaj, ovo što se tiče Masterchefa, to više je ništa, jel to ne surađuje? Ne, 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 nismo, nismo, više nikako. Ja, to je bila samo ova prethodna godina, jel tako? Da da, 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 A ne mogu ja i da uč, nema, ne mogu, Noel, sad taj bistru, sad otvaranje u Beogradu. Ne stigne, ne stigne, ne do Splita. Sad se baš ono, uh, da, hobotnica <laughs> Da, da. A koliko... Da, to je baš ono zeznuto čovječe, man. Jel, mislim, mi imamo o, srednju firmu, ajmo reći, pa... Brati, teško je se... sve... ali opet, ja sam okružen ljudima na koje se u potpunosti mogu osloniti. Ja već imam cijeli tim za restoran u Beogradu. E, šefica kuhinje će biti žena koja je radila sa mnom u Noelu. I to je isto osoba na koju se ja skroz mogu osloniti. Tako da ovaj, funkcionirat će to dobro čini mi se da si da, si, da si puno uh, vrata otvorio ono znaš puno tih ljudi pogotovo iz, iz, iz struke uh -huh. i da se nisi negdje ona vrata zatvorena vidim da su ti sve to prijatelji od neka s kojima si radio da, da, ovoga, da. i sad zapravo ono obnavljate kak bi rekao vezu i, i pićete dalje pa da to je fakat top. Treba se držati drža skupa. Zbog toga ja radim ova sad gostovanja po Noelu. E, zovem ljude za koje ja mislim da su odlični kuvari i, odli, i, dobri ljudi. Tako mi je bio Roko Nikolić, bio je Roko Nikolić takeover u Noelu, pa sam bio ja kod njega u Zoiju. Pa sad dolazi Michael Golanz iz uh, Alfred Kellera. Ja smo stvarno odlični prijatelji. Ja sam već bio kod njega na gostovanju, sad on vraća vam uslugu. Uh, dogovaram se sa Igorom Jagodicem iz restauracije Strelec uh, i sa još nekoliko stvari zanimljivih imena da koja čuti. A recimo mi kak izgledaju ti takeover? Iz... Znači vi se dogovorite, napravite neki plan, to je većinom večera? To je večera uvijek, da. da. Jedan dan, evo recimo sad Michael, on je 23. Uh, on radi četiri slijeda, mi radimo četiri slijeda, ono mi, on, mi, on, Napravimo jedan lovnik zajednički, minglamo s gostima, pričamo, objašnjavamo jela i bude to stvarno super. To bude to. Da, dođe dosta kuara. Da, naravno, zanimljiv. Dosta kuara, poznaš dosta ljudi, novih. Eto, dođe to, bude to stvarno zanimljivo. Sad, treći, 12. baš ja i taj Emanuel, Emanuele, kako, kako mu se čita ime iz... Aglija Mičijaš, imate dvije zvijezice držimo u Noelu masterclass koji organizira Michelin za 18 kuvara iz Zagreba. Tako da i to će biti zanimljivo. Samo za kuhare, samo za kuhare, da. Samo za kukari. kako bi gledao recimo ti napraviš masterclass za običnog čovjeka? Pa radim ti ja tu, tu i tamo, ima dosta upita zato i nekad napravim to sad, zavisi šta ljudi žele. Da, to bi bilo možda najbolje nekom video formatu, da kreneš rokat. Bio, bio, bi, superstar Majki bilo... Da, znaš šta, ja, ja ima plan e, radit neki kanal. Znaš kao svi rade jednostavne recepte koje možeš napraviti doma. Ja bi radio recepte koje nema šanse da napraviš doma. <laughs> <laughs> da, da. Znaš, ono, recimo našu pastrvu iz Noila na nam je ono signature jelo. naš ostaviš je u jednakoj količini soli i papra, četiri sata, opereš je. I onda je staviš suši na 16, na 16 stupnjeva, na 0% vlage, 14 dana. <laughs> Kužiš. Čekaj za jedno. I onda radiš s njom, da. I tako neke stvari, ono da nema šanse da napraviš dom. <laughs> to niko nije napravio. Ali možda bi napravio. Zanimljivo je. Na je. tako Zanimljivo je. Pa, Dajmo, da, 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 Baš smo Fran i ja pričali da treba napraviti taj kanal, ali nikako da stignemo. Hvala ćemo se tići, vidjet ćemo kako će ići. Ja. To je fakat puno da, Brat, da, mi je da. posla. Uh, ne, da, To ima posla. Za tako je, jelo. Mislim, pazi koliko te mi to vremena odim dal stvari šta u nolu već je to sve okroz, u pripremi već to se samo može doći snimiti nije to sad na kuži božj i mi sad imamo pastrive koje odležavaju da naravno, Pužiš, naravno. Da. ali čekaj zašto baš koliko na nula posto vlage i šesnaest da, da zašto pa ne znam eto tako nam je nekako svak, svak, svakakve smo mi kombinacije probali i ta nani kombinacija se pokazala najbolja. Mislim, najbolj. zašto, zašto, baš taj proces? Pa eto, stavili smo je sušit, zato što riječnu ribu inače, kad gledaš njen kemijski sastav, ne možeš jesti sirovu. Možeš, ali je dosta rizično. Uh, Trebaš je nekako obraditi, a ja je volim jesti sirovu. I pa smo mi gledali šta možemo napraviti, a da nije skuvana, da nije grilana, da nije ovo ono. I onda smo skužili da ono odla, odležavanje, dry age stari mal. Dry Zvesti to je. Koji se lik čovječ. Koliko ti? Mogu sam vidjeti koliko ideja još imam. Sve me strah pitat će. A kakav si, recimo, na primjer, stejkovi, ima li toga u jelo? Nema. Mislim, ona ne baš sad mrcina, ona daš neki... Nema, nema. Nema, nema. Za <laughs> stejk, Mr. je šest.. <laughs> Nema, trenutno imamo od mesa e, srneći but, od njega radimo ragu za jedan slijed i to je to, sve ostalo su ptice, imamo biserku, imamo goluba, to je to. Zašto iz... ptice? Pa takav je period godine. Aha, A, da, ti govoriš o sadašnjici. da. I sad ovo ovisi o dobu, znači tak, tak, tak se mijenjava. Šta je šta je kad dostupno, da? Čekaj, to znači onda ti praktički četiri puta promijeniš, najmanje četiri puta. Četiri puta se kroz godinu promijeni jelovnik skroz, do sad smo to radili na e, kalendarske datume, kad dođe kalendarsko proljeće, tup taj dan mi promijenimo jelovnik skroz. Aha. A, a sad smo odlučili, e, to raditi postepeno, kako šta dolazi u sezonu stavljamo na jelovnik, kako šta odlazi iz sezone sklanjamo sa jelovnika i tako da se organski minja jelovnik tokom cijele godine. Ne, predobro mi je da Nikad nije isti jelovnik, svaki tjedan je nešto drugačije na, na tom jelovniku. Pre, da, da, to mi je predobro i e, recimo mi, mi imamo neki dotice sa, e, imamo neka organska vina u našem portfoliju di ta organska vina nisu ona kult, ona o, sektaška naranđasta, <laughs> znaš, koja da. Naš, koje su realno ono, miriše k'o da su pokvare. Veganska. <laughs> da, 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 hipsterska, gledamo kako već. I to, to ti je, znaš, ono, bistro, bijelo vino, mm. samo što kad ti piješ, ti dosta ono osjetiš substancu to rođa, ti osjetiš uh, tlo, gdje <laughs> je to vino raslo i onda skužiš da košta Isto koji neko obično običnom ne znam, 11, 12, 13 eura i onda dođeš do spoznaje da fakat nemaš pojma i da, um, ne da nisi zagrebao, nego si u totalnoj banani. Tako ja, da... To je stvarno svit za sebe, da? Pa to je svijet za sebe, da, pašo, ovoga. A znači ti si, ja. uh, najviše te uh, loži ta francuska kuhina. Znači ja sam tako gojen kuhinski. Ja. <laughs> kroz te francuske kuhinje, kroz te escofier, majčinske umake, maslace, vrhnja redukcije, umake, žueve. I ja na tome svemu gradim ovo što ja radim, pa čak i no, u Noelu. Sve kreće od osnova, a osnove su uvijek francuska kuhinja. Iako je e, u Noelu su sve poznati okusi, a kad ti sineš i kad jedeš kao jedan Hrvat, ti svi okusi su tebi poznati. Mi imamo male tartlete sa slavonskim kobasicama koje ne izgleda ništa kao slavonska kobasica jer mi od nje radimo nekakvu kremu koja ide gori sa jabukama i taj tarklet se peče nekako čudno. Ali ti kad to prošle, bi to taj okus poznat. Uh -huh. Iako se sve uvijek bazira na tim tehnikama. Samo, da, da, tehnike. Mm -hmm. To su svi više puta uh, spominjali, ali taj maslac, čovječe, uh, za, za, zašto ono, za, zašto je toliko... Maslac prednjači u pravijskoj Zato što je sve fino s je Jel, ti voliš maslat? O, volim. Jel ti sve bolje s maslaca? Rekla bi si. Pa <laughs> da, nevjerojatno je. Mislim, taj ono, kontrast ili šta god, mislim, nevjerojatno. Da, da ti možeš, na primjer, ono najbazičnija stvar, tipa ono prepeću tortilju na tavi. Na maslinovom, sunsokretom ili na maslacu. Znači, deset puta je bolje. Ako govorimo je o plastiku. Mm. Oh, što? Koji znaju, su ti... Su oni šta rade. Da, koji su ti planovi za budućnost? Pa... Planovi za budućnost, evo, otvoriti taj restoran u Beogradu. Stavit ga na noge da funkcionira uspješno Konoel. Da ja mogu biti malo tamo, malo vamo. I malo se opustit. Mm. Planiram sljedeće godine kad se otvori taj restoran, možda 6-7 mjeseci kad se restoran malo ono, kad stane na noge i počne raditi sam za sebe, ja se planiram malo opustiti jer sad sam svaki dan, dignem se ujutro, rano tuširam se i izađem iz kuće i nema me. Tako da ovaj, ali opet dođem, kad zafali mi mala, odjebam sve što radim, odem doma, budem s malom par sati. Mm -hmm. <laughs> to da. I svaku večer sam doma sa, sa njima dvi. Da. Koliko god posla ima uvijek, ono, do devet sam ja doma. Osim ako nije baš nešto u Noelu, ono da ono ostane neki event. Da, ili ako nisam na pastry, sad sam mjesec dana, mjesec pobija na pastry, pa sam ja zadnji izlazio iz Noela. Ali to mi je bilo zanimljivo, slaga sam te deserte, nisam nikad bio pastry šef i uvatio sam se toga, jer htio sam napraviti te povrtne deserte i vidjeti kako mi ide i mogu se reći da mi ide stvarno dobro, ali mi... Ali vidi se da ja nisam pastry šef naš ne izgleda to toliko lipo koliko ja zamislim u glavi da će izgledati <laughs> ja, tako da sad naš pesti šef je ipak preuzeo taj dio nazad na sebe <laughs> <bi si> <laughs> al da ja sam ti ono dođem dođem doma do devet budem sa ženom sa malom gledao televiziju ne znam igramo se s malom dostupan sam, a što mi je najbitnije? Najbitnije mi je stvoriti sebi život di sam, di mogu biti tu za svoju čer. Tako kad biti. god kad god treba, da nije ono, ne može tato doći jer je na poslu. Ja. To je slučaj na žalost, pogotovo kod muškaraca. Ne. Da, zato eto, sad se bacam u sve, dajem sve od sebe da svi ti biznesi upale, da možemo leks. Bravo, ja ti želim svu sreću. Ovoga, mislim da smo si ok porazgovarali. poprišali smo da, dosta... smo dobro, da. Da, mislim da smo dosta ovoga... Baš se držimo niše, to mi je drago. Da, da. ne idemo sad ono u, u ne znam za kog si glasi. Uh, hvala svima što pratite. Ja subscribe bi dobro došao. Posjetite i Noel i Bistro96. Ja sigurno hoću da tu dozom slatce još malo uh, pločice zalijepi. <laughs> uh, mogli bi sad otići? Uh, pa mogli bi, mogli bi, Ako ne, šta, možu. može? A, može, super. A mi se vidimo tamo. A, vidimo se, ja odobri strada 96. Živjeli, pozdrav.